u Vašingtonu Ivica Puljić. Ivice, da li je sinoćna debata donijela nešto novo? Je li se promijenio ton u debatama, odnos među političkim suparnicima? Niti je nešto novo, niti se tom promijenio, da pa će sve gori. Može se slobodno reći da ovo više nisu izbori nego nekakav reality TV show. Reality TV show u kojem se sudionici međusobno vrijeđaju, podcjenjuju, čuli ste riječnik kakav koriste, prepucavaju se, služe skoro vulgarnim jezikom, dokazuju svoju muškost, doista do sada neviđeno u 45 američkih predsjedničkih izbora. Donald Trump je samo nastavio biti Donald Trump. Marco Cruz zapravo upada u zamku da on postane Donald Trump. Ted Cruz je negdje u sredini, dok je jedina odrasla osoba na sceni sinoć bio kao i obično guverner Ohaja John Kasich, glas razuma kojeg, nažalost, nitko ne sluša. Dakle, sve što smo vidjeli sinoć, viđali smo i ranije, samo u još jednom gorem obliku. Očaj republikanske stranke je sve dublji. Kako zaustaviti Donalda Trumpa? Njihov je sada prioritet. Oni ne kriju više taj cilj, jer Donald Trump je počeo cijepati tu stranku neminovno duboko iznutra. Baš to je naše narodno pitanje. Dakle, republikanska stranka nije zadovoljna tim što je Donald Trump vodeći kandidat. Imaju li neku taktiku da ga zaustave? Pa kako sada stvari stoji, jedini način da ga zaustave jeste da se to učini na konvenciji u 7. mjesecu ove godine koja će se održati u Clevelandu, gdje jednostavno republikanci mogu kazati nitko od ovih ljudi neće biti naš kandidat, nitko neće biti nominiran, nego ćemo nominirati nekoga koji uopće nije bio u ovom izbornom procesu. Vodeće imena za tako nešto, ako do toga naravno uopće dođe, su Mitt Romney i čovjek koji je na čelu zastupničkog doma u Kongresu, to je Paul Ryan. Ako se sjećate, 2012. oni su imali bili republikanski tiket za predsjedničke izbore. Mitt Romney kao predsjednički kandidat, a Paul Ryan kao dopredsjednički. Izgubili su od dvojica, naravno, Obama i Biden. Vidjet ćemo hoće li stranka do tada nešto može učiniti. Imat ćemo već u sutra izbore, utorak izbore u nekoliko saveznih država gdje bi Trump mogao dobro proći. 15. ovog mjeseca su ključna dva izbora, to su u Ohaju i na Floridi. Ako Kasich dobije Ohaju gdje je on guverner i Marco Rubio Floridu, odakle je taj senator, onda možda neće biti neke potrebe za tako nečim. Ali ako Trump dobije u obje te savezne države, što donosi veliki broj delegata, onda republikanci će ozbiljno razmisliti o takozvanoj posredovanoj konvenciji da nametnu nekoga tko uopće nije u izbornom procesu. Hvala za ove najnovije informacije. Uživo iz Vašingtona, Ivica Puljić.